Tamo nema koga na zadnjem. Da krenem da trčim, ljudi. Nemoj, sjedaj mali, podijelit ćemo pare, sjedaj. Ma kakve pare može, jebot? Ajde. Čekaj, trebao si stat po ovog moga krutijevi. Kakve pare, jel? Nikakve, ajde bježi van tu, čekaj da sad sakrijem. Čekaj. Volim te, ljubav moja, volim te. Brada nigdje ne ide, Nemam broj tvoj. Brada nigdje ne ide, snajpat ću ih, brada, snajpat ću ih. Nigdje ne ide. Nikola, brat, hvala za 1 euro. Ljubi, brat. Ajmo do 2000 lajkovi, sad bi naći. Pakidelija, hvala sub. Ajmo! Volim te, ljubav moja, volim te. Ajmo! Kad ću, brate, hvala za još 1 euro. Sad ću ovog skinut. Jel ide tu? Ide, mali, bježi. Normalno, neko ide. Čuješ? Bježi. Ne, spušta se. Mršu pičku maternu. Sad ću njega riješiti, samo da dođu da vidim gdje su ovi. Ne znam gdje su ovi, imam pare. Ja imam pare. Pozdrav, Davide. Ja imam pare, ali ne znam gdje su oni. Don't brother left. Što su leftali? Eno ga. Što su leftali?
Gdje bake? Gdje bake? Eno ga. Ko je ovaj? Da ga ubijem? Ko je ovaj? Ko je ovo? Bježim ja. Bježi u pičku, man. Do banke nazad. Šta je ovo, spajkovi? Ne smijem me vidjet, ne smijem me vidjet. Gdje si? Gdje si ti bake, budalo? Ja bježim s parama. Tu ću vojn stakrit. Bake, tu sam, dođi. Eno ih auti. Na original ljudi idem za 8 dana. Tu ću da ukradem neki auto. To. E sad pazite ovo. Pazite kako ću ih zajebat. Gdje su oni? Ej, Bejk! Dečko, Još u sjedaj, pičku sjedaj. maternu. Reć mi. Kradi onog lamba, kradi onog lamba.